Pozdravljam vas tu s Kastva, iznad kastovskih krovova. I tema ovog današnjeg videa je energetsko čišćenje prostora. Baš mi je ovaj pogled na kućice, stare kućice u Kastvu dao inspiraciju da vam malo pričam kako možete sami očistiti energetski prostor, zašto je to važno i što još sve možete učiniti po tom pitanju. Naime, o čemu se radi? Kao što se u prostoru nakuplja fizička prljavština s vremenom i potrebno je redovito održavati fizičku higijenu svog prostora, a povremeno jednom godišnje barem napraviti i generalku, jedno malo detaljnije čišćenje, dublje, gdje ćete malo možda i odmaknuti namještaj i zaviriti u neke kutke koje inače preskačete. Tako je i na energetskoj razini potrebno raditi energetsko čišćenje povremeno, jer se s vremenom u prostoru nakupe nekakve negativne energije, loše, teške energije, nekakvi relikti emocionalnih stanja, svađa, prepreke ili od ukućana ili od ljudi koji dođu u vaš prostor. Dakle, to nešto može biti što uopće ne primijetite, ali je to tamo zaostane. I s vremenom to možete osjetiti kao neku teškoću u svom prostoru, kao neku težinu, kao da vas umara, ne osjećate se dobro, stvara vam nemir. Tako da zbog takvih stvari je potrebno brinuti o energetskoj higijeni svog prostora i doista raditi na čišćenju. Da ne spominjam sad i o nekakvim nematerijalnim duhovnim entitetima koji se mogu pojaviti, jer ne samo nekakvim ono što se naziva duhovima, nego to mogu biti razna bića koja se mogu hraniti i vašim strahom. Ako čujete kuckanje ili da vam nestaju stvari ili da se premještaju nekakve čudne, neobične pojave, pa vas hvata strah, budite sigurni da postoje onda neki entiteti koji se hrane vašom energijom u prostoru. Ja sam osobno to doživio davno prije, nisam vjerovao u to dok se sam nisam uvjerio, doživio to i napravio čišćenje kada je to nestalo i kada se jednostavno su ti entiteti, kako se to naziva, skupno prestali se hraniti mojim strahom, nisu više dobivali od mene tu energiju i jednostavno su otišli, vjerojatno negdje dalje. Dakle, što možete učiniti da biste svoj prostor sami energetski čistili? Jedna od poznatih metoda je sol. Dakle, preko noći se ostavlja sol sa namjerom da na sebe pokupi svu negativnu energiju, tešku, lošu, sve što vam ne treba, smeta, i da je pokupi na sebe, jer je sol poznata da na sebe povlači takve stvari. Zbog toga su recimo korisne i kupke sa solju, jer sol na sebe iz aure povuče također neke loše stvari koje nam više ne trebaju. Također onda i to napravi u prostoru. Dakle, stavite u kut svake prostorije malo za šaku recimo soli, ostavite preko noći i drugi dan to bacite negdje u vodu ili u školjku. Dakle, nemojte u smeće, nek pustite da ode u vodu i sa vodom. Jedna vrlo jednostavna metoda, a može vam pomoći. Druga stvar je kađenje sa mirisnim štapićima ili još bolje sa kaduljom, sa tamjanom ili sa onim južnoameričkim drvetom koje se isto pali, mislim da se zove Palo Santo, nisam siguran 100%. Uglavnom, taj dim također služi za pročišćavanje prostora. Radi se tako da jednostavno zapalite štapić, snop suhe kadulje, to drvo i prolazite kroz prostor i kadite. Jednostavno zalazite u sve kutke, pogotovo tamo one tamne kutke gdje možda postoji ta stagnirajuća energija. Jednostavno prođete sve ispod kreveta gdje možete provući to,
prođete sve dobro, da se iskadi sa namjerom da očistite prostor. Neki kažu da je dobro imati zatvorene prostore, napraviti to kađenje, da znači izgori štapić ili ta kadulja ili koliko želite držati to 15-20 minuta, sat vremena i onda da se otvore svi prozori i vrata i da se to prozrači, da taj dim izađe van i sa sobom odnese sve ono što je smetalo. Dakle, to je isto jedna vrlo korisna metoda, možete je slobodno kombinirati sa ovim sa solju. Još jedna metoda je putem zvuka. Dakle, ukoliko imate nekakva lijepa zvona ili ne znam, možda gong neki ili one tibetanske zdjele, možete prolaziti kroz prostor, svirati to ili udarati u to, ispuštati zvukove i također sa namjerom da se dakle prodrma energija i da se pročisti prostor. Isto pazite da zalazite u te dakle, mračne kutke, nekakve gdje bi moglo biti te stagnirajuće energije i dobro sve prođete. Naravno, ovo možete isto kombinirati sa ove prethodne dve tehnike, pa možete napraviti čak i sve. Ukoliko nemate neko zvono, zdjelu, gong ili nešto tako, možete i pljeskati. Dakle, jednostavno prolazite kroz prostor, pljeskate, taj zvuk će također malo razbucati tu energiju, pokrenuti je, očistiti i velim, opet obratite pažnju na te mračne kutke iza namještaja u nekim ćoškovima i tako dalje. To je nešto što bi bilo dobro redovito raditi, ali naravno preduvjet je da vam prostor bude fizički čist. Dakle, uzalud vam je energetsko čišćenje ako vam je prostor prljav, ako ima puno prašine iza ormara, ispod kreveta, ako ne vodite brigu o fizičkoj čistoći, ako su prozori prljavi da ne vidite kroz njih. Dakle, to isto nije dobro, jer i to nosi neku simboliku. Naime, prljavi prozori su vaš pogled u svijet. Ako su prljavi, kakav će biti vaš pogled u svijet? Dakle, važno je da brinete i o fizičkoj čistoći redovito, a velim jednom godišnje napravite i to čišćenje sa generalno čišćenje prostora. Druga stvar je da vam prostor ne bi trebao biti nakrcan, zakrčen. Dakle, ako ste hrčak, osoba koja skuplja sve i svašta i da su vam ormari puni svega i svačega, tavan, podrum, pogotovo stvari koje ne koristite, trebali biste to raščistiti. Jer takve stvari jako mogu blokirati i zadržavati energiju i negativno utjecati na prostor. Tako da ja vas pozivam da pročitate jedan moj članak koji sam dosta opširan, detaljan članak u kojem opisujem što je to sve krama, kako ju ukloniti, zbog čega i koju vam energiju, odnosno blokadu nosi. Tako da u opisu ovog videa stavit ću link na taj članak, pa si evo proučite i napravite to čišćenje krame. Nije jednostavan posao, pogotovo ako ste puno toga nakupili, ali je isto važan za čišćenje. I na kraju, čak najbolja metoda je ako prostor energetski pročistite s nekom od energetskih tehnika. Na primjer, reiki tehnika je vrlo djelotvorna i jednostavna. Ako nemate sami reiki, možete zamoliti nekoga, na primjer mene, da vam to napravi. Radim i na daljinu, tako da nije bitno da živimo u istom gradu. Jednostavno, ako mi pošaljete onako okvirni prostoručni nacrt svog stana ili kuće ili fotografije, preko toga to mi je dovoljno da mogu napraviti to detaljno energetsko čišćenje. Velim, to isto poželjno napraviti barem jednom godišnje kao i fizičku generalku, a ja osobno sebi radim na početku svakog godišnjeg doba. Jednostavno mi je početak novog godišnjeg doba signal da napravim energetsko osvježavanje prostora. Budući da to radim redovito, moj prostor je prilično čist i ugodan, ali svejedno nakon svakog takvog čišćenja uvijek osjetim olakšanje i kao da nekako postane svjetliji, lakši i bolje. Ipak se nakupi svega i svačega, i mojih raspoloženja i energije od ljudi koji mi dolaze i možda nekakvih vanjskih zračenja i slično.
Inače, takvo energetsko čišćenje prostora bi moralo uključivati 3 koraka. Prvo je uopće samo energetsko čišćenje, gdje se energetski radi na pročišćavanju od svih tih loših, teških energija, emocionalnih relikata, entiteta, zračenja, bilo čega da se nakupilo i da više ne treba i da smeta. Drugi korak je postavljanje takozvanih energetskih kugli, to je dakle energiziranje prostora sa određenom namjerom. Dakle, u spavaćoj sobi, na primjer, za miran san, dobar odmor, u radnoj sobi za koncentraciju, kreativnost, kreativne ideje i tako dalje. I generalno se za prostor i može napraviti prema želji vlasnika i ukućana tog prostora. To je drugi korak, dakle, energiziranje. I treći korak je zaštita. Dakle, postavljanje zaštite na zidove, da jednostavno vam prostor bude zaštićen od energija koje mogu dolaziti izvana. Bilo da su to nekakva zračenja prirodna, bilo da su to energije drugih ljudi koji dolaze u vaš prostor, a pogotovo ako ste u zgradi, pa imate, znači, vaš stan je okružen sa drugim stanovima, imajte na umu da ako je vaš krevet negdje uz rub vašeg stana, i s druge strane neki drugi stan i tamo može isto spavati neka druga osoba. Vama se po noći aure preklapaju i to može vam stvarati probleme u snu, jer možete, znači, preko te osobe jednostavno kupiti njezine stvari. Tako da je tu dobro napraviti zaštitu, odnosno nužno je napraviti zaštitu, pogotovo u stanovima, dakle, gdje odmah se dotičete sa stjenkom zida uz neki drugi stan. Dakle, da jednostavno u vaš prostor ne ulazi ono što nije vaše. I velim, to se stavlja i na ulazna vrata, dakle da gosti ili ljudi koji vam ulaze u prostor jednostavno stave vani ono što ne pripada, da vam ne očiste prostor. Kad izađu van mogu to nazad ako nesvjesno žele pokupiti, ali neće ući u vaš prostor. Dakle, to su ta 3 koraka: čišćenje, energiziranje i zaštita. Velim, ja to radim, možete me to zatražiti, a još je bolje ako i sami naučite reiki, pa ćete si moći redovito to raditi sami sebi. Vrlo jednostavno, nije ništa komplicirano, a djelotvorno, vidjet ćete razlike. Inače, se s 1. stupnjem reikija može napraviti samo ovo čišćenje prostora i blago nekakvo energiziranje. Tek sa 2. stupnjem se radi sa tim energetskim kuglama programiranje, znači za energiziranje prostora sa namjenom i zaštita. Znači, pomoću tih reiki simbola se onda to napravi tek s 2. stupnjem, ali već i sa 1. možete redovito raditi prostor, redovito ga pročistiti u 5-10 minuta, pogotovo ako se nešto dogodilo pa imate potrebu. Dakle, ponavljam, potrebno je prvo brinuti o fizičkoj higijeni prostora, raditi bar jednom godišnje i fizičku generalku. Ne biste smjeli biti hrčak, dakle osloboditi se stvari koje vam više ne trebaju, ne služe, nego samo stoje negdje i gomilaju prašinu i služe kao nekakva energetska blokada. Zatim možete koristiti sol preko noći, kađenje sa mirisnim štapićima, kaduljom suhom, drvetom palo santo, tamjanom, zatim sa zvukom zvona, gongovi, tibetanske zdjele ili pljeskanje, i povrh svega toga najvažnije, najbolje, najdublje i najdjelotvornije, dakle, energetsko čišćenje. Evo, pozivam vas da si pročitate članak koji ostavljam u opisu. Slobodno me pitajte ako vam što nije jasno za dodatne informacije. I to je to. Pozdrav ovdje sa Kastva. Evo, iznad starih kuća. Koliko su one energetski pročišćene, budući da je ovo stoljećima staro, ja to ne znam. Vjerojatno bi bilo tu dosta posla, pogotovo sa entitetima, ali velim, svaki vlasnik je odgovoran za svoj prostor. Pozdrav!